Lara i Boni, neka nam pokažu svoj šar, naravno prvo kod fotografa. Sad malo ispred žirija, isto se prošetkat. Evo, Boni je crno-bijela pudla, Lara je crna pudla. Znači dvije su curice. Dečko i curica, eto ovdje me, Boni je dečko. Tako? Evo može nekoliko riječi, Lara i Boni, kakvi su? Savršeni. Koliko imaju godina? Dvije godine. Jesu u rodu? Ne. Kako se slažu? Evo, možete nekako utjecati na naš žiri? Pa ne, mislim, najbolje rekao da znači nema mita i korupcije, nikakve, sve pošteno. Može, evo, hvala puno. Sljedeći na redu nam je Timon, kupmasti golokoži pas.